Đakovo je ovoga vikenda hrvatsko središte tradicijske kulture. 44. Đakovački vezovi i ove su godine okupili tisuće posjetitelja. Oku najugodnija, dakako, tradicionalna je povorka ulicama grada u kojoj je svoje nošnje, plesove i pjesme predstavilo 60 kulturno-umjetničkih društava iz zemlje i svijeta. Tog prvoga srpanjskog vikenda cijeli je grad pozornica. Umjesto užurbanog prometa, nedjeljno je jutro rezervirano za šarenu i veselu povorku. A pozornost da kako plijeni gosti, poput ovih iz Njemačke. Odlično je ovdje, zapravo fantastično. Ili iz Bosne. To je hrvatska nošnja od Tuzle. I što je specifično za nju? Što je sve rađeno ručnim radom, rukama na stanu, tkano, čupano, kerano i jeglano. No vezovi ne bi bili to što jesu bez onih kojima je ovo 44. povorka, poput Čičmate. Treba čuvati tu našu tradiciju iz davnina. Ja njim preporučujem da se prihvate, da uđu u neka društva i nek rade. A posjetitelji, kojih je prvoga srpanjskoga vikenda i više nego Đakovčana, ne kriju oduševljenje. To se spleše sa srcem. Ja sam došao iz Dalmacije dolje, u Šibenika. I zašto? Pa da vidim ovo je fantastično. Ja to doživio, nisam u mojih 70 godina. Od smotre folklora Slavonije i Baranje prije 4 desetljeća, vezovi su danas međunarodna smotra folklora koja je davno prerasla te okvire i postala središnja turistička manifestacija grada u srcu Slavonije koja traje puna 3 tjedna.